Škole budućnosti puno su više od razreda s klupama, znanje se može prenositi na razne atraktivne načine i tako poticati znatiželju i istraživačke poreve. Svemir je mjesto mnoštva nadgovorenih pitanja kojima upravljaju sile i poznate i tajne i oduvijek je poticao maštu i misao. Osim na satima fizike o svemirskim prostranstvima, đaci i gosti osnovne škole u Josipovcu Punitovačkom moći će učiti kroz planetari i zvjezdarnicu. Kroz ovaj projekt postali su prva škola ovog dijela Hrvatske s takvim sadržajima koji će se nakon završetka projekta staviti u punu funkciju. Ponosni smo na to i evo, to nam je mamac za dalje, dalje edukacije i posjećanosti. Planiraju održavati razne radionice, ali u budućnosti cilj im je s pomoću ovih pomagala i metoda pronalaziti diljem županije darovite đake i s njima ciljano raditi upravo u ovoj školi. U planu je svakako da Osječko-baranjska županija i u nastavku nakon provedbe projekta, znači da radi identifikaciju darovitosti učenika. Znači svake školske godine da se na razini naše županije provede identifikacija darovitih učenika, učenika četvrtih razreda i te učenike bi se onda u idućoj školskoj godini, znači od petog razreda nadalje, uključivalo u aktivnosti u regionalnom znanstvenom centru. Znači te aktivnosti će za učenike i za roditelje biti potpuno besplatne, osigurat će se učenicima i prijevoz i bit će financirani voditelji tih radionica, a isto tako će se mjeriti koliko su učenici postigli kroz te radionice. Osim s darovitima, ovdje će se i s ostalima raditi na popularizaciji znanosti. Šira javnost stoga treba pratiti objave budućih aktivnosti jer će ih biti mnoštvo. Kroz škole u prirodi, kroz razne tematske dane, tematske mjesece, dane otvorenih vrata, posjete planetariju, posjete zvjezdanici, sve će to evo biti nakon kraja provedbe projekta objavljeno u javnost i dostupno stanovnicima naše županije, ali i šire regije. Opremanje i hodavanje ovog znanstvenog centra s ovom je završnom konferencijom službeno zaokruženo. Nazočni su se prisjetili uloženih napora i sredstava. Gdje smo u suradnji Osječko-baranjske županije i Virovitičko-podravske županije ostvarili ovaj projekt vrijednosti oko 3 milijuna eura ukupnog iznosa. Moram isto tako zahvaliti svima onima koji su sudjelovali u čitavom projektu, ali naravno i onima koji su financirali ovaj projekt putem Ministarstva regionalnog razvoja i Norveškog fonda, financirana su ova značajna sredstva. Kojima će se unaprijediti rad s mladima, posebno talentiranima u STEM području, a čemu je i Osijek u prvoj fazi uhodavanja ovog projekta dao svoj doprinos. Mi smo uključili naš poduzetnički inkubator BIOS, što nije zapravo bilo slučajno, nego smo htjeli upravo u toj sinergiji svoj našoj djeci na nivou županije i u gradu Osijeku pružiti mogućnost da se zapravo obuče i da vide što znači 3D modeliranje, 3D kodiranje, što znači 3D printanje i zapravo ih obučiti o svim poduzetničkim vještinama. Isto tako smo mentorirali i održali radionice zapravo za sve nastavnike svih škola koji su sudjelovali u samom projektu. A kako bi se podigla razina njihovih kompetencija i podržala trajna održivost ovog projekta.